Krajnje vrijeme za popravke, proširenje ili adaptaciju vašeg doma? Razmišljate kako to izvesti i još uvijek važete odluku o kreditu? Sada imate novu mogućnost. Zagrebačka banka nudi kunske stambene kredite s povoljnom kamatnom stopom i uz minimalno osiguranje otplate te uz naknadu od samo 500 kuna. Ovi su krediti namijenjeni za financiranje dogradnje, rekonstrukcije i adaptacije vašeg stambenog prostora, za eventualne popravke kao i za komunalno uređenje građevinskog zemljišta. Također, s ovim se kreditima možete upustiti u zahvate kojima ćete poboljšati energetsku učinkovitost svog doma i tako bitno smanjiti račune za režije. Kunski kredit pravo je rješenje za građane koji žele iskoristiti rok do kraja lipnja sljedeće godine u kojem uz najnižu naknadu mogu ozakoniti svoju nekretninu. Po isteku tog roka legalizacija će zasigurno biti skuplja i kompliciranija. I zato rješavanjem problema legalizacije na vrijeme i uz povoljne uvjete kreditiranja, vaša nekretnina postaće još vrijednija. Nova ponuda kunskih stambenih kredita Zagrebačke banke upravo je onaj praktičan put koji tražite kako biste ipak ostvarili planove koji već dugo čekaju na redu u vašem domu. Za klijente banke kamatna je stopa još povoljnija. Kod ovog kredita traži se minimalno pokriće instrumentima osiguranja, pa se tako kredit može odobriti i bez hipoteke. Možete ugovoriti Kredit Protect, osiguranje vlastite sposobnosti vraćanja kredita koje vas štiti u slučajevima otkaza, duljeg bolovanja ili smrtnog slučaja. I u tom slučaju ne plaćate naknadu za obradu kreditnog zahtjeva. Kad sve zbrojite, svi su uvjeti na vašoj strani i ovo je jednostavno dobra prilika.